Ja sam Čamil Duraković, nezavisni kandidat za načelnika općine Srebrenica. Cijenjeni građani općine Srebrenica, Srebrenica se danas nalazi na historijskom raskršću. Možemo izabrati nastavak tenzija, nepovjerenja i straha, a možemo se odlučiti za napredak, razvoj i preporod. Vi ste svojom registracijom i povratkom i voljom za suživot pokazali spremnost za nastavak borbe. Nastavak borbe za sve ono što smo sanjali kada smo krenuli u obnovu Srebrenice. Dočekali smo trenutak kada po prvi put imamo toliko očekano jedinstvo. Zbog toga je i na meni i na vama velika odgovornost. Odgovornost da u naredne 4 godine postavimo nove temelje za Srebrenicu, grad koji će postati simbol i pokretač jednog novog preporoda cijelog Podrinja. Na tom putu moramo otvoriti prilike za mlade i osposobiti ih za stvaranje novih vrijednosti, a cijelu zajednicu uputiti i ohrabriti na poduzetništvo, a nikako na nerad, jednokratne donacije i samosocijalna davanja. Srebrenicu moramo povezati, učiniti naša sela bližima, ohrabriti nove veze i stvoriti prostor za kulturni i društveni napredak. Konačno imamo priliku da izaberemo ljude koji sa nama žive i koji dijele naše probleme i našu svakodnevnicu. Zato vas pozivam da debata o izboru za mjesto načelnika ne bude poligon na kojem će se svetost žrtava genocida i svi drugih nevinih žrtava Srebrenice zloupotrijebiti. Da ne bude prilika za sijanje novog sjemena mržnje, već šansa za one koji su preživjeli i nada za sve potomke onih koji više nema. Neka naša priča bude napredak i razvoj koji će donijeti dobro i sigurno za sve građane Srebrenice, a naša pobjeda i naš odnos poslije pobjede dokaz da nismo isti kao oni koji su naše voljene slali u smrt u julu 1995. godine. Znamo da ćemo se zbog toga susresti sa brojnim blokadama te pritiscima onih koji Srebrenici ne žele dobro, ali ne postoji bolja poruka svima njima od naše snage, od naše upornosti, čvrstine i našeg jedinstva. Samo pružena ruka i ljudi spremni pokucati na brojna vrata mogu spasiti Srebrenicu. Ljudi koji će raditi iskreno i otvoreno, a kojima razlike u pogledima i stavovima neće biti prepreka, već prilika da se u kompromisima pronađu najbolja rješenja. Obećavam 4 godine otvorenih vrata u kojima ću biti spreman saslušati svakoga, ali ćemo građanima pomagati kroz jasno utvrđenu strategiju koja će osigurati jednake šanse za sve. Srebrenica mora biti grad koji povezuje, koji će svojim sadržajem postati mjesto gdje ljudi žele doći, povratnici se vratiti i svi njeni građani živjeti u miru, sigurnosti i blagostanju. Srebrenica zaslužuje još jednu priliku. Naš dan dolazi. Neka preporod bude vaš izbor. Jedan za sve, svi za Srebrenicu.